prodajete iksicu, skidate glazbu i družite se u kuhinji s ekipom iz doma, ova emisija teško će vam pasti. Otkrivamo tajne crnog studentskog tržišta. Ostanite s nama. Nema više televizora i kuhala u sobama, a zabave iz čajnih kuhina studentskih domova moraju se trajno preseliti. Što još donosi novi pravilnik o domskom smještaju, istražili su naši novinari. Nakon 10 godina donesen je novi pravilnik o domskom redu i uvjetima boravka studenata u domovima studentskog centra u Zagrebu. Iako pravilnik ne donosi posebice nove točke i pravila, nadopunjuje one već dobro znane. Od svakodnevnih kućanskih pomagala zabranjuju se električna kuhala i televizori u sobama, kao i sušenje odjeće na hodniku. Ispitali smo kako se oko toga osjećaju studenti. Jedan banalan tip što se kao ne smije veš širiti ispred sobe, mislim, to mi je totalna glupost. I to mislim da niko neće baš nešto previše i poslušati. Pa mislim da je stvarno malo prerigorozan. Ne vidim zašto studenti ne bi imali i kuhala i televizor. Evo, ja iskreno mislim već duže vrijeme je to sve zabranjeno, ali mislim da će i dalje studenti neće baš gledati na to. I da, mislim, koliko god se to postrožilo, da će i dalje naći neke rupe u tome. Iako su mišljenja oko novog pravilnika podijeljena, idemo iz prve ruke doznati što novo on donosi. Pravilnik zapravo ne donosi previše novih stvari u odnosu na prije, samo su neke stvari dodatno razrađene i sva pravila koja jesu u pravilniku nalaze se tu iz nekog razloga, iz nekog prošlog iskustva ili nekakvog zakona zbog kojeg ona tu moraju biti. Iz uprave SC-a kažu kako je kuhalima mjesto u čajnim kuhinjama, kojih je po dvije na svakom katu. Gledanje televizije omogućeno je u zajedničkim prostorijama gdje često organiziraju i skupna praćenja utakmica te ostalih značajnih događanja. Samo korištenje televizora kao televizora podliježe zakonu o HRT-u. Znači svaki korisnik automatski kada gleda televizor, ima televizor u svom prostoru, obveznik je plaćanja i HRT pretplate. Studentski centar normalno da ne može preuzeti odgovornost plaćanja HRT pretplate, a cimeri isto nekada nisu suglasni. Za posjedovanje kuhala nećete biti sankcionirani, ističu kako su prodaja prava na smještaj, remećenje javnog reda i mira ili oštećivanje inventara teže povrede za koje slijede i veće sankcije. Sankcije su od opomene, od razgovora do opomena pred isključenje, od isključenje za sve vrijeme studije, isključenje na godinu dana. Sve zavisi od štete koja se eventualno nastane u tim prostorima. Nitko neće izgubiti pravo na smještaj bez da je prvobitno saslušan, no na takvih slučajeva nije mnogo. Iz studentskog odbora poručuju da se većina studenata pridržava reda. Mislim da se u većini slučajeva pridržavaju i da do sada nismo imali nekih većih incidenata zbog toga što se neko nije pridržavao pravilnika i mislim da u stvari većina studenata nije ni svjesna koliko im zapravo taj pravilnik ide, ajmo reći, na ruku, odnosno koliko je lako se pridržavati toga i koliko on odgovara nekakvom svakodnevnom normalnom studentskom životu u domu. Kontrole se obavljaju u primjereno doba, a tu su kako bi prvobitno spriječile ilegalno korištenje domskog smještaja ili preglasno zabavljanje u svrhu zaštite ostalih stanara. Čarobna kartica, zaštitni znak svakog studenta i izvor najgorih fotki. Pogodili ste, riječ je o iksici. Osim što su korisne, iksice su vrlo vrijedne, a stvorilo se i crno tržište. Isplatili se prodavati iksicu radi kratkoročnog profita, saznali su naše novinarke. Trgovina studentskim iskaznicama, iako zabranjena, uobičajena je praksa. To se posebno odnosi na izvanredne studente koji nemaju studentska prava, pa tako ni pravo na jeftinu prehranu pomoću iksica. Dolazim iz Zagreba, trenutno sam izvanredni student treće godine u Rijeci. Zbog visokih troškova u drugome gradu morao sam nabaviti tuđu iksicu. Ja sam ju slučajno dobio, ali inače ljudi kupuju iksice. Inače mi izvanredni nemamo nikakva prava, moramo plaćati i stan, stoga iksica rješenje za naše financijske probleme. Zahvaljujući toj magnetskoj kartici i prosječni obrok u menzi košta oko 6,5 kuna. S obzirom na velike razlike u cijenama i uštede na kraju mjeseca, iksica je tražena roba na studentskim Facebook stranicama gdje studenti objavljuju svoje oglase o prodaji i kupovini. Cijena jedne iksice kreće se od 300 kuna pa sve do visokih 900 kuna. Zagrebačka iksica nešto jeftinija, dok se ona izvan Zagreba prodaje po znatno većim iznosima zbog toga što je na njoj duplo veća mjesečna subvencija. Pa odlučila sam prodati iksicu zato što je ne koristim,
Već sam na trećoj godini studija i nisam ni jednom, zapravo jedno par puta sam samo bila u menzi. Stavila sam oglas na stranicu Tražim, nudim studentski posao na Facebooku i prodala sam je za oko 400 kuna. Prema pravilniku o studentskoj ispravi, student ne smije studentsku iskaznicu dati na korištenje, prodati ili posuditi drugoj osobi, te je zabranjeno kupiti ili upotrijebiti tuđu studentsku iskaznicu kao svoju. Sama prodaja iksica po meni nije dobra jer to je za studenta osobno namijenjena sredstva. A ako student odluči posuditi nekome iksicu, a ima višak salda, ne znam, po meni je to u redu. Iako je naveden stegovni postupak za zloupotrebu iksice, u praksi to nije tako. Većina fakulteta i učilišta nema posebno reguliran način sankcioniranja prekršitelja, te do sada nije zabilježen niti jedan slučaj koji stegovno kažnjava ilegalno korištenje ili kupnju iksice. Studiram na ekonomskom fakultetu i izvanredni sam student. Cijena jedne godine na mom faksu iznosi 7200 i uz to nemam nikakva studentska prava. Da tako ni mogućnost rada preko student servisa, niti jeftiniju prehranu pomoću iksica i stoga koristim sestričninu iksicu. Kada jedem u menzi, pomoću nje uštedim oko 20 kuna i koristim nekoliko puta tjedno i više nas jede na istu iksicu i nažalost niko ne provjerava, to jest na moju sreću. Izvanredni studenti prisiljeni su na nezakonita djela zbog loših uvjeta studiranja i njihova materijalnog statusa. Dok bude tako, bit će i kupoprodaje iksica. Izvanredni sam student, nemam znači nikakva studentska prava, što po meni nikako nije fair. Mislim da smo svi tu jednaki, dobro, normalno uvijek ima onih koji su izvanredni jer rade, ali ima i dosta nas koji nismo upali redovno pa nam treba da radimo preko studentskog servisa, bilo bi nam sve lakše. Prava izvanrednih studenata trebala bi se poboljšati prijedlogom novog zakona o studentskom radu, kojem bi se regulirao rad izvanrednih studenata putem student servisa. Ipak, prijedlogom nije regulirano korištenje iksice. Zašto kupiti CD ako možete besplatno skinuti pjesmu? Sve veći broj građana bez razmišljanja preuzima razne sadržaje i time krši zakone o autorskim pravima. Kako se sustav pokušava boriti s piratima s interneta i što vas očekuje ako vas uhvate, saznajte s nama. Pa skidanje jeftinije i sad ako baš se želimo za auto slušati muziku, možemo odmah skinuti tu pjesmu, jeftinije, a ne ići kupiti CD, cijeli CD samo radi te jedne pjesme. Piratstvo je svakidašnja pojava, kako i u ostatku svijeta, tako i u Hrvatskoj. Iako se glazba može kupiti i u digitalnom obliku za nisku cijenu, 0 kuna koje nudi Pirate Bay ostaje bez konkurencije. Ljudi da žele kupiti glazbu, oni bi ju kupili. Da je glazbu vrijedno kupiti, oni bi ju kupili. Luka je primjer glazbenika koji živi od umjetnosti. On na piratizaciju ne gleda kao nešto loše, već vjeruje da glazba kao umjetnost pripada svima. Muzika je javno dobro, zapravo. I s tim se moramo pomiriti, ono što dalje idemo postaje sve više javno dobro. No ne misle svi glazbenici tako. Pavle is Dead je jedan od onih koji vjeruje da je glazba intelektualno vlasništvo. I came up with it, you know, I get to, if I want to sell it and I want to charge $1,000 an album, if there's demand for it, then that's it. But jedina udruga koja se bavi zaštitom i promocijom hrvatskih glazbenika je ZAMP. Da bi se pojednostavilo autorima, da bi oni radili ono što znaju raditi najbolje, glazbu, a neko drugi se bavio računovodstvom i njihovim knjigovodstvom, zato postoje organizacije poput ZAMP-a koje dakle surađuju sa svim komercijalnim korisnicima glazbe. Isto kao što bi platili vodu i struju za vaš obrt, tako bi trebali platiti glazbu koja se sluša u tom prostoru. To je još jedna uloga ZAMP-a, no čini se da ljudi s tim nisu dovoljno upoznati. Jeste čuli za ZAMP? ZAMP. Zagrebačka akademija muzike, tak nešto, jel nije? Dosta sam čitao o njihovim nekima tipa malverzacijama, ovom onome, pa nekak, nemam baš neko pozitivno mišljenje o ZAMP-u. Apparently, I heard that like by the time I'm 70, they're gonna pay me enough money to buy one coffee. To je jedan od načina da naplate, da zaštite autorska prava i onda kažu ZAMP-ili su 8-9 milijardi. To je jedna od najvećih manipulacija koje postoji o zaštiti autorskih prava. U današnje vrijeme, glazbenici se zbog interneta snalaze na različite načine. Neki zbog sve veće piratizacije sami daju na download sva svoja djela koja imaju, a neki se okreću streaming servisima. Međutim, činjenica je
da u Hrvatskoj vi ne možete legalno sa hrvatskom IP adresom pristupiti iTunesu. Činjenica je da ne možete pristupiti Spotify. Ti servisi nisu omogućili hrvatskim građanima pristup na jednaki način kako su ga omogućili drugim. Jedini servis koji je ovdje omogućio, što se tiče glazbenih djela, je Deezer. Pitanje s kojima se oni suočavaju, s kojima mi često tu s njima pričamo, da, evo, sad imam, gledaju me, šeraju me, na Deezeru sam, na YouTubeu, ali nemam ništa od toga. E, tu je problem za sve. Ako vi nemate servisa, nego evo, u Hrvatskoj imamo jedan, onda kako da kažem, to potiče nelegalnost, nelegalno postupanje kod mlađih. Iako daju glazbu besplatno, ti servisi zarađuju od reklama, a glazbenici od tog novca ne vide ni lipe. Na YouTubeu neka pjesma, onda piše ova pjesma zaštićena autorskim pravima, znači ne smije se kopirati i dalje prenositi. Možemo birati šta hoćemo, skinemo si kad hoćemo, prebacimo si di hoćemo i slušamo u autu di god stignemo, super. Oni glazbenici koji tek ulaze u produkcijske vode su najviše ogorčeni piratstvom, jer se njihova djela uzimaju zdravo za gotovo. Ta glazba nije nešto što ima monetarnu vrijednost. Glazba je glazbenik, umjetnik je neko ko je bitan za društvo. I za njega se društvo brine kao što se on brine o njemu. Ako ste se prepoznali u nekoj od nedopuštenih aktivnosti, stanite na vrijeme jer to bi vas moglo skupo koštati.